Ovo je početak radova vrijednih 2 milijuna eura, od kojih 1,5 milijuna eura su bespovratnih iz Europske unije. Na ovom mjestu podići ćemo krunu nasipa za 60 do 80 cm i to sve učiniti u dužini od gotovo 5400 metara, ojačati nasip kako bi nekih 1000 stanovnika na ovom području bilo sigurno, s obzirom da su ovdje prijetili veliki vodni valovi same Plitvice. Varaždinke i Varaždinci su zapravo jako dugo čekali na uređenje ovoga poteza, dakle ove prve faze od 5,5 km. Ovdje pokazujemo da može ići zajedno i obrana od poplava, i urbana rješenja, isto tako i dobar odnos s prirodom, s obzirom će Plitvica i nadalje mirno teći, ali više neće moći prijetiti našim građanima. Varaždin jest i voli se dičiti epitetom grada bicikla. Ovo je, obzirom da će u drugoj fazi ići i biciklističko-pješačka staza, još jedan doprinos zapravo turističkoj ponudi i turističkoj infrastrukturi grada Varaždina.